Most je kod donošenja ovog zakona upozoravao na štetnost i zapravo na nemogućnost tih najugroženijih skupina poduzetnika da plaćaju te doprinose i tražili smo da se odustane od donošenja tog zakona, a sad je to posebno vidljivo u ovim uvjetima epidemije, koliki je to preveliki trošak koji oni ne mogu preživjeti, dakle, ni u redovnim uvjetima. Naplaćivati razliku doprinosa ovim najugroženijim skupinama poduzetnika, najmanjim mikropoduzetnicima, ženama poduzetnicama i poduzetnicima početnicima usred korona krize je pokazatelj koliko su porezna uprava, Ministarstvo financija i Vlada Republike Hrvatske uistinu ocijepljeni u stvarnosti i poduzetničke svakodnevnice. Tražimo stoga da Vlada hitno uz paket poreznih zakona koje danas imamo u čitanju, da do drugog čitanja uputi izmjene zakona o doprinosima i uvede iznimke u sustav obračuna i naplate doprinosa za ove najugroženije skupine poduzetnika. Mi smo dali bili amandmane, dakle, za mikropoduzetnike, žene poduzetnice i poduzetnike početnike, da se njih oslobodi ovoga, a tražimo da Vlada pozove poreznu upravu da se storniraju ova rješenja za 2019. godinu, jer jednostavno ljudi to ne mogu platiti. Zato što netko drugi možda pokušava prevariti državu. Pa neka Ministarstvo financija bude pametno, nek nađe sofisticiran način kako će loviti one koji ih možda žele prevariti. A nek onima koji se stvarno pokušavaju izboriti na tržištu za sebe i za svoju obitelj i pokušavaju započeti posao, neka se prema njima postavi korektno i pošteno, neka ih stimulira. Jer oni su ti koji nam mogu pomoći u tome da naše gospodarstvo raste. Uostalom, Ministarstvo financija i sve ostalo ministarstvo bi trebalo shvatiti da upravo ti ljudi omogućuju njima plaću. A mislim da su zaboravili kako odnosi funkcioniraju u ovoj državi. Nije Ministarstvo financija, niti Vlada, niti sva ostala ministarstva i agencije tu zbog sebe. Netko njima daje plaća, taj netko koji im daje plaće su upravo ovi poduzetnici koji ovi sad pokušavaju oglobiti. Ovi poduzetnici koji se pokušava uzeti novac na ovako nekorektan, nepravedan način, ti poduzetnici davaju plaću ministru financija. E toga bi se trebao sjetiti ministar financija kad daje ovakve prijedloge, kad dopušta da njegov kadar napiše ovakav prijedlog zakona. Zato su ocijepljeni stvarnosti, zaboravili su na to. Ne pada njima njihova plaća s neba. Možete pomoći građanima da oni koji su socijalno najugroženije skupine ljudi, kojima treba podignuti plaću, da im podignete u stvarnosti plaću. I mi smo to predlagali. I zakon, prijedlog je vrlo jednostavan. Nemojte lagati ljude i navodno olakšavati i smanjivati im poreze i davati porezne olakšice za njihovu djecu, kad to nije na takav način pravilno. Dajte fiksan iznos, novčani iznos za svako dijete, pa će svatko u svakoj obitelji vrijediti jednako. Svako dijete će vrijediti jednako. Je li pošteno da se za poreznu olakšicu neko dijete čiji roditelj zarađuje, ne znam, 4000 kuna oslobodi za 100, 200, 300 kuna, a dijete čiji roditelj zarađuje, ne znam, 15.000 kuna, da se to honorira za to dijete puno više novaca. Nije pošteno. Po meni svako dijete vrijedi jednako. E mi smo predložili upravo to. Dajte fiksan novčan iznos za svako dijete. Neka sa svakim djetetom se taj novčani iznos povećava. I onda će u jednom trenutku obitelj s troje djece primati mimo svoje plaće 2.500 kuna. S 2.500 kuna živjet će puno bolje. I za razliku od predsjednika Vlade i ministra financija koji nama podignu troškove države u roku od 4 godine za 30%, 30 milijardi kuna troše više i ništa mi ne osjetimo, vjerujte mi da kad ljudima na takav način u prosječnim hrvatskim obiteljima dignete primanje od 1.500 do 2.500 kuna više svakog mjeseca, osjetit će, živit će bolje. A ministar financija će u tom trenutku shvatiti da mu je to možda najbolja porezna reforma koju je napravio u životu.